ti još odnosi, ide se što sad, ide se sad ti Japanci. Evo, da vas vodi ovo, evo, gdje ti uvijek ti jedan, da bi svi mali, vodi uvijek ti sad vidu. Na lijepi, da se ljudiš kad... Ajmo malo je pravi. Thank you.
Nie, dwa punkty. I jeszcze raz.
Ah, testa o signo, ma chiede.